Jesus, se diz, se tu
je Božja pobjeda. Ovo je Božja pobjeda. Pomolimo se, Bože sveti Alfons Marija bio je vjeran djelitelj i blagovjesnik euharistijskog tajstva. Daj da se i mi često pričešćujemo i tebe bez prestanka hvalimo. Po Kristu gospodinu našem. Neka je blagoslovljen gospodin Bog radi ovoga našega susreta njemu na slavu. Kliknimo, neka je blagoslovljen gospodin Bog. Neka je blagoslovljen gospodin Bog. Prve večeri ovdje smo imali 18 autobusa, druge večeri 12, to je 30, i ove večeri imali smo iz Bačkog Monoštra 1, iz Osijeka 1, Slavonskog Broda 4, iz Požege 1, iz Splita 1, iz Orašja 1, iz Zagreba 1, iz Našica 2. Ukupno opet 12 autobusa. Imate, dragi vjernici, ovo je župa, ovo je tramošnica župa, u kojoj su Franjevci s braćom dijecezanskim svećenicima umirali za ovaj puk. Umro je 3. veljače 1807. godine, ubijen iz kubure Muje Arnauta fra Lovro Milanović. Vidjeli ste u crkvi da ima transparent, 3. 2. 807. 3. 2. 2007. O njemu je napisana i knjiga, tamo je možete naći na prodaji. Ja vas lijepo molim, to je svetac, blaženik, mučenik, koji se štuje u Posavini i šire. Svi oni koji žele dati nagradu za odsluženje svete mise, mogu se prijaviti ovdje u župnom uredu. Svi oni koji nemaju prenoćišta, osobito je naši gosti iz Vidovica, mogu prenoćiti u našoj crkvi. Sve vas još jedan put pozdravljam, kao i na početku. Hvaljen Isus i Marija. I sestre, slijedi klanjanje pred presvetim sakramentom, molitva za ozdravljenje duha, duše i tijela, za sve vas koji ste ovdje došli. Onaj koji ozdravlja jedini je Isus Krist. Ovdje nazočan u posvećenoj hostiji
pravi Bog i pravi čovjek. Hvala ti, gospodine Isuse, što si mi došao u svetoj pričesti. Hvala ti za braću i sestre koji su ovdje nazočni. Ja te molim da položiš svoje ozdravljujuće ruke na njih, da digneš ono što nisi ti i što nije od tebe. Molim te za ovdje prisutnu malu djecu, da ih blagosloviš, da ih ozdraviš od svih bolesti. Daj da djeca budu radost svojim roditeljima, svojoj crkvi, svome narodu. Gospodine Isuse, molimo te za svu školsku djecu. Blagoslovi njihovo pamćenje. Daj da budu prijatelji jedni drugima. Molimo za sve mlade, a osobito one koji su zarobljeni drogom, alkoholom, u žicima ovoga svijeta. Gospodine Isuse, molimo te oslobodi svoju djecu. Ti možeš raskinuti lance i okove. Udijeli svim mladima dar ljubavi. Daj da svi naši mladi čisto hodaju prije braka, kako bi bili sretni u braku. Oslobodi, gospodine, sve naše mlade duha bludnosti. Molim te, gospodine, za sve bračne parove koji nemaju djece, da ih blagosloviš djetetom u roku od godinu dana. Obnovi snagu sakramenta ženitbe, sakramenta ljubavi. Gospodine Isuse Hriste, molimo te za sve udovice, udovce, za one koji su osamljeni. Obriši svaku suzu, dodirni svako srce, utješi one koji su žalosni, udijeli im svoju radost. Pomaži, gospodine Isuse, njihovu glavu svojim svetim duhom, pomaži ih uljem radosti. Molimo te, gospodine Isuse, za sve stare koji su ovdje prisutni, da ih blagosloviš na poseban način, da ih oslobodiš od svih strahova od smrti, straha od budućnosti. O, gospodine, molimo te, blagoslovi lijekove, da ozdrave dok budu uzimali lijekove i terapije. Okupa ih u svojoj presvetoj krvi, od glave do pete. Očisti ih, gospodine, od svega onoga što je nečisto, što nisi ti i što nije od tebe. O, gospodine, molimo za najteže bolesnike ovdje, da ih ozdraviš po zagovoru naše tvoje majke, Gospe od anđela. Mario, majko lijepe ljubavi, nauči nas ljubiti, gospodina Isusa. Natopi nas, gospodine, svojom krvlju, otkupi nas po snazi svoga križa. Neka tvoja presveta, predragocena krv prostruji njihovim venama, rukama, nogama. Neka ih ozdravi iznutra i izvana. Tvoja krv je tako jaka, donosi život, zdravlje. Đavo bježi kad se spomene tvoja krv. Hvala ti, Isuse, za 7 svetih sakramenata. Hvala ti za sakramenat krštenja, kada smo postali djeca Božja, kada smo Boga počeli zvati svojim ocem, kada se u nama nastanio Duh Sveti. Hvala ti, Isuse, za sakramenat svete krizme. Molimo da obnoviš snagu toga sakramenta danas, kako bismo bili tvoji vojnici, jer se nalazimo u duhovnom ratovanju. Gospodine, hvala ti za sakramenat Euharistije, u kojoj je utkana sama tvoja ljubav. Ti nas hraniš samim sobom. O hranitelju svijeta, nahrani nas. Hvala nam ti, Isuse ljubljeni, što nam dolaziš u svetoj pričesti kao ljubljeni liječnik koji nas liječiš ljubavlju. Hvala ti, Isuse, za sakramenat ispovjedi, sakramenat pomirenja, radosti Božje. Ti ne želiš da ostanemo u blatu, da živimo u grijehu. Ti nas bereš u svojoj presvetoj predragocenoj krvi. Hvala ti, Isuse, za sakramenat bolesničkog pomazanja,
za sakramenat fizičkog ozdravljenja. Hvala ti, Isuse, za sakramenat svetog reda, što si svakom svećeniku dao autoritet, ovlast, delegiranu silu, da u tvoje ime vodi narod, dijeli sakramente, čini čudesa, ozdravlja, propovijeda. Hvala ti, Isuse, i za sakramenat ženitbe, u kojoj je utkana sama tvoja ljubav. Molimo te da obnoviš svaki brak, obnovi snagu sakramenta ženitbe, obnovi, Gospodine, molimo te, snagu svih sedam svetih sakramenata, svih darova Duha Svetoga. Hvala ti, Isuse, za crkvu. Hvala ti, Isuse, što si ti glava crkve, a mi smo tvoje tijelo. I tijelo ne može bez glave, glava bez tijela. Hvala ti, Isuse, što si nam dao da u tvoje ime možemo izganjati zle duhove i đavle, što u tvoje ime možemo liječiti bolesnike. Tvoje ime je sveto. Hvala ti, Isuse, što u tvoje ime možemo moliti, činiti predivne stvari. Hvala ti, Isuse, što želiš djelovati preko svakoga od nas koji smo ovdje došli. Ti znaš, Gospodine, sve ono što nam je potrebno. Otvori i dodirni svako srce. Obnovi svoju ljekovitu silu u svome narodu. Neka svatko koji je došao ovdje ode drugačiji, promijenjen, transformiran, zaljubljen u Isusa Krista, da upozna tebe osobno, svjesno, kao živoga spasitelja, Gospodina, kao kralja kraljeva, gospodara nad svim gospodarima. Isuse, volim te, klanjam ti se, ljubim te, predajem ti se. Slab sam, Gospodine, i grešan, trebam tvoju pomoć. Uđi, Gospodine, u svako srce, uđi u svaki život. Zamislite sada, braću i sestre, sebi kako uskrsli spasitelj u velikoj svjetlosti dolazi svakome od nas pojedinačno, kako nas dodiruje i grli, ljubi i liječi. Gospodine Isuse Kriste, to je tvoje tijelo, to je tvoja crkva. Molimo te da ih sve ozdraviš koji su ovdje došli. Nek se proslavi tvoje presveto ime u svakom srcu. Aleluja, primite Božja ozdravljenja i Božja čudesa. Hriste, ja te molim da nas sve ozdraviš duhovno. Ozdravi svaku obitelj, ozdravi svako srce. Izliječi, Gospodine, sve duboke unutarnje rane. Molimo te, Gospodine Isuse Hriste, da ozdraviš trenutak našega začeća. Ako smo začeti u grijehu,
prije braka, izvan braka, kao rezultat mržnje, silovanja, ne ljubavi. Po svome začeću, Gospodine, molimo te, ozdravi trenutak našega začeća. Donosimo ti, Gospodine Isuse, u 9 mjeseci kada smo proveli po srce majke, ako je majka samo razmišljala o pobačaju. Gospodine, molimo te da nas ozdraviš u 9 mjeseci isto onako kao što si ozdravio Ivana Krstitelja u utrobi svoje majke. O Gospodine, donosimo ti da ozdraviš trenutak našega rođenja. Ako smo rođeni prije vremena sa pupkovinom oko vrata, ako su roditelji očekivali muško dijete, rodilo se žensko i obrnuto, pa smo bili odbačeni, ili nas je netko prokleo u trenutku rođenja, nabacio neki urok, posvetio sotoni, molimo te, Gospodine, da ozdraviš trenutak našega rođenja, svih oni koji su ovdje po svom svetom rođenju u Betlehemu. Donosimo ti, Gospodine Isuse, cijelu prošlost, djetinjstvo, rano, kasno, mladost, da nas ozdraviš po svojoj prošlosti, po svome djetinjstvu. Neka tvoja presveta krv nadoknadi svaki nedostatak očeve i majčine ljubavi. O Gospodine, molimo te svojom svetom spužvom, obriši sve one događaje, one situacije kada smo bili povrijeđeni, ismijani, odbačeni, kada smo doživjeli šokove, stresove, kada smo učinili prve pogreške. Ti si tada bio s nama, ti si nas ljubio. Neka, Gospodine, živa voda Duha Svetoga poteče, neka odnese svaku bol. Molimo te, Gospodine, da uđeš u vrijeme rata, kada smo strahovali za svoje, kada smo morali bježati, kada smo gledali smrti u oči. Isuse, uđi u one trenutke kad nam je umro otac ili majka, ako smo imali bilo kakve nesreće. Isuse, budi tamo, obasjaj svojom svjetlošću, neka nestane tama, neka dođe sreća, unutarnje ozdravljenje, iscjeljenje. O Gospodine, udjeli nam milost da danas možemo oprostiti onima koji su nas povrijedili, koji su nas duboko ranili. Udjeli nam srce koje oprašta, kako bismo mogli primiti tvoje milosti, tvoja ozdravljenja i oslobođenja. Gospodine Isuse, sada opraštamo svojim roditeljima za nedostatak ljubavi i podrške. Opraštamo svojim neprijateljima, opraštamo svojim susjedima, braći i sestrama. Opraštamo, Gospodine, samima sebi za grijehe, psovke, pobačaja, mržnje, nedostatak molitve. Opraštamo, Gospodine, sebi svaki grijeh. Opraštamo ocu i majci. O Gospodine, opraštamo sebi bavljenje magijom, spiritizmom, okultizmom, čitanje horoskopa, grijehe prije braka. Isuse, želimo oprostiti danas svima kako bismo bili slobodna djeca Božja. O Gospodine, i tebi opraštamo ako smo tebe optuživali za rat, za bolesti, za sve ono što se loše dogodilo. Molimo te, Gospodine, da nam oprosti što smo te okrivljivali, da si ti izvor zla, da od tebe dolazi ono što je loše, što je negativno, siromaštvo, bolest, zločini, ratovi. Isuse, molimo te da nam danas udjeliš ponizno, skrušeno, raskajano srce, da svi odemo odavde sa ovog svetog mjesta, sa ovog mjesta koje je natopljeno krvlju mučenika, da odemo novi, nanovo rođeni, kršteni Duhom Svetim, kršteni ognjem božanske ljubavi. Sjedim do tvojim nogu,
molio za fizičko ozdravljenje, vi polažite ruke na sebe, na onaj dio tijela koji je bolestan. Ne polagati ruke na druge, nego na sebe. Gospodine Isuse Hriste, ja te molim da pomažeš njihove ruke svojim svetim duhom. Najprije te molim za one koji imaju bolest na glavi, česte glavobolje, vrtoglavice. Molim te da ih ozdraviš po zaslugama svoje trnove i krune na glavi. Gospodine Isuse, osobito te molim da izliječiš psihičke bolesnike, one koji pate od epilepsije, da im udjeliš novi mozak. Gospodine, molimo te iscijeli one koji imaju problema s očima, koji slabije vide, smiluj se njihovim očima i iscijeli, smiluj se njihovim ušima, udjeli im dobar sluh kako bi mogli čuti tvoju radosnu vijest. Molimo, Gospodine, za one koji imaju bolest na koži lica, suvišne mladeže, problema sa zubima, desnima, na jeziku, česte grlobolje. Neka, Gospodine, tvoja presveta krv prostruji njihovim grlom, neka ih ozdravi, dodirni svojom rukom njihove glasnice i iscijeli. O, Gospodine, donosimo ti i one koji imaju bolove u ramenima, u laktovima, prstima, ne mogu otvoriti šaku, ne mogu podignuti ruke, iscijeli kao što si jučer iscijeli onu gospođu koja je svjedočila. Gospodine, molimo te po svojim probodenim rukama da ozdraviš njihove ruke. Donosim ti sve one koji pate od bronhitisa i asme. Molimo te da snaga tvoga svetoga duha pročisti njihova pluća. Daj da mogu udahnuti tvoj dah, tvoga svetoga duha. Molimo te, Gospodine, i za one koji imaju problema sa probavnim traktom, sa želucem, crijevima, da ih ozdraviš. Isuse, dodirni i one koji imaju bolove u kukovima, u koljenima, na stopalima, ojačaj njihove kosti, ozdravi njihova koljena. U ime Isusovo, neka odstupi svaka bol, svaka upala. Gospodine Isuse Hriste, molimo te za one koji imaju bolove u leđima, iskrivljene kralježnice, da ih ozdraviš po zaslugama svoga svetoga bičevanja. U ime Isusa iz Nazareta zapovjedam snagom njegova autoriteta svakoj kralježnici da se ispravi, da bude simetrična. U ime Isusovo zapovjedam svim kralješcima da dođu na svoje mjesto, da se poredaju. O, Gospodine, donosimo ti i one koji imaju bolest bubrega, da ih ozdraviš. Prikazujem ti sve one koji imaju bolesno srce. Tvoje srce koje je oaza ljubavi, bilo je probodeno. Iz tvoga presvetog srca istočila se krv i voda. Neka se, Gospodine, tvoja krv sada istoči i uđe u njihova srca. Neka ozdravi one koji imaju problema sa visokim i niskim tlakom. Udjeli im, Gospodine, novo fizičko srce. Ti si obećao po proroku, dat ću vam novo srce i nov duh udahnut ću u vas. Srce Isusovo, ti si moj Bog. Srce Isusovo, ti si moje sve. Srce Isusovo, ti si moj Gospodin.
podignite ruke prema Gospodinu. Ja tebi pripadam. Dođi, Isuse. Vi ste moj narod. Ne boj se. Vi ste moje tijelo. Vi ste dragocjeni u mojim očima. Za vas sam prolio i posljednju kap svoje krvi. Vi ste moji prijatelji. Ja sam s vama u sve dane do svršenja svijeta. Za vas sam pripremio stanove u nebu. Ovdje, zato što te ljubim. Naša ljubav. Ja te prihvaćam onakvoga kakav jesi. Naša ljubav. Ponavljajte za mnom. Gledajte samo Gospodina, ne kraj onih koji padaju. Njih ne treba dizati, niti im pomagati, niti polivati ih vodom, niti zvati vatrogasce, a pogotovo župnik kada podijeli bolesničko pomazanje. Gospodine Isuse Kriste, Gospodine Isuse Kriste, ja vjerujem da si ti Sin Boži. Ja vjerujem da si ti Sin Boži. Jedini put k Bogu. Vjerujem da si umro na križu za moje grijehe. Vjerujem da si umro na križu za moje grijehe. Treći dan uskrsnuo od mrtvih. Treći dan uskrsnuo od mrtvih. Vjerujem da me ljubiš. Vjerujem da me ljubiš. I ja ljubim tebe. Ja ljubim tebe. Hvala ti što si mi oprostio grijehe. Hvala ti što si mi oprostio grijehe. I ja opraštam drugima. I ja opraštam drugima. Koji su me povrijedili. Gospodine Isuse, Gospodine Isuse, darujem ti svoje tijelo, darujem ti svoje tijelo, da bude hram Duha Svetoga, da bude hram Duha Svetoga, darujem ti svoj jezik, darujem ti svoj jezik, da bude sredstvo pravednosti, da bude sredstvo pravednosti, da te slavi u tuđim jezicima, da te slavi u tuđim jezicima. Gospodine Isuse, Gospodine Isuse, prikazujem se sada i posvećujem. Prikazujem se sada i posvećujem. Tvome presvetom srcu. Tvome presvetom srcu. I bezgrešnom srcu Marijinu. I bezgrešnom srcu Marijinu. Na slavu Očevu. Na slavu Očevu. Amen, aleluja. Amen, aleluja. Slavimo Gospodina u jezicima. Idi ja la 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 la. Usada ramaha idia idia shanda da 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 shamada ramaha idia idia handa ramaha idia idia handa ramaha idia idia handa ramaha idia ramaha idia. Sad će biti blagoslov sa presvetim sakramentom, najprije odavde, a poslije će Isus ići između vas kao Bog s nama, poput Galileje, kad je išao Galilejom, a vas molim da napravite malo prostore. Sada, u ovom trenutku, događaju se najveća čudesa i ozdravljenja u svim crkvama, kad se podiže Isus koji blagosljiva svoj narod. Vi zavapite u svojim potrebama, u svojim srcima. Kyrie eleison.
Hriste, eleison. Hriste, eleison. Kyrie, eleison. Kyrie, do.
zaplješćimo gospodinu. Misa ispod ovog crvenog kišobrana. Ko želi, mnogi ozdravljaju dok samo gledaju te videokazete. Najprije ćemo blagosloviti sol, vodu, pijulje. To su sakramentali, vi možete sami koristiti za zaštitu prostora, za zdravlje duše i tijela. Blagoslovljena voda je dobra i za piće. Ako imate problema sa želucem, na prazan želudac piti blagoslovljenu vodu. Ili ako sumnjate da je nešto vam podbačeno, da ste nešto pojeli i popili, kad budete pili blagoslovljenu vodu, to će izaći van.
onda vaše kuće, domove, stavite blagoslovljenu sol u 4 ćoška za zaštitu u svaku sobu i okolo kuće posoliti da bude poništeno svako prokletstvo, da odstupi neprijateljska sila i blagoslovljeno ulje možete pomazati svoju djecu ili one bolesnike koji su, dakle, bolesni, da ozdrave po pomazanju, jer ulje je simbol Duha Svetoga. Ako imate vjeru u Isusa Krista, onda će ovi sakramentali funkcionirati. A to isto može biti i magija. Ako samo polažete računa i mislite da će pomoći bez vjere u Isusa Krista, s vjerom u Isusa pomaže, u istinu. I uvijek sa sobom nosite neki blagoslovljeni predmet kao zaštitu. Gospodin s vama. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Zaklinjem te, stvore vode, soli i ulja, Bogom Otcem Stvoriteljem, Bogom Sinom Isusom Kristom, Bogom Duhom Svetim, da postaneš sveta i blagoslovljena voda, sol i ulje. Zazivam Boži blagoslov na krunice, medaljice, škapulare, kazete, molitvenike, Biblije, na fotografije, križeve, ključeve od kuće, od auta, na dokumente, na mobitele, novčanike, robu, na bračne prstenove, na sve ono što ste donijeli za blagoslov. Molimo te, Gospodine, da svi ti nabožni predmeti budu znakovi tvog oslobađanja i ozdravljenja, tvoje zaštite i prisutnosti. Blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sišao na vodu, sol, ulje, na nabožne predmete, na vas, na vaše obitelji i ostao vas da. Amen. A sada, kao i sinoć, imamo svjedočenje što nam je Isus Krist učinio kroz ova 3 dana. Zato molim one koji trebaju svjedočiti da se polako približe oltaru, što su doživjeli, koje ozdravljenje, od čega ih Isus oslobodio. Opet ponavljam, svjedočenje mora biti kratko, konkretno. Nešto sam ja učinio, što je Frajivo učinio, nego što je Isus Krist učinio večeras, jučer i prekjučer. Svjedočiti za Isusa. Kad izađete ovdje, trebate se predstaviti tko ste i odakle dolazite i što vam je Gospodin učinio ova 3 dana. Ne samo fizičko ozdravljenje, duhovno, duševno. Koju milost ste primili? A svi ostali ćemo pjevati, slaviti kad saznamo da je Isus Krist nekoga blagoslovio. Dok sam molio za ozdravljenje, Isus je izliječio nekoliko osoba od bolesti glave, nekoliko osoba koje imaju problema sa desnim laktom, onda isto pojedine osobe koje imaju poteškoća sa lijevim zglobom, artritisom. Mnoge je Isus oslobodio od strahova, od noćnih mora, od duha psovke. Isus je izlio mnoga ozdravljenja na vas. Ono što ćete sada posvjedočiti, to je samo jedan dio. Idemo, neka dođe. Polako, propustite ove koji trebaju svjedočiti, tako da brzo dođu na red. Fajn Isus i Marija, dolazim iz Slavonskog Broda, zovem se Nada Radišić. Bila sam sve 3 ove večeri ovdje i osjetila sam Božju milost da me Božja ruka dotaknula. Ove večera sam posebno oslobodila se od straha, od tiskobe, od predstojeće operacije. A 21.6. u Hrvatskoj tišini moja ruka ozdravila, koju uopće nisam mogla dignuti. Sad je mogu skroz dignuti i to je to. Hvala Isus. Ratka Korman, dolazim iz Osijeka. A došla sam kod vas ovdje jer sam čula da čovjek može skinuti koji porok, a ja jako puno pušim. Pušim i po danu i po noći. Ja sam danas popila kavu i jučer, nisam zapalila. I znate kako sam bila ponosna kad sam svojoj prijateljici rekla: ne hvala, neću cigaretu. Ja sam Miranda iz Našica, večeras sam
dobila oprost, da mogu oprostiti onima kojima su me jako povrijedili. Dobila sam taj oprost, svoju patnju, jako sam patila, koje su me ti ljudi povrijedili. Sada opraštam, smijem se, sretna sam, hvala ti Isuse. Hvala Isusu Marije, ja dolazim iz Osijeka, preslavno je imena Marina iz Donjega grada, zove se Kata Kavajin. Psihičko, fizičko, duhovno, doživjela sam Isusa pred očima, pred rukama. Poruke svima da govorim, preda su oko mene, moj komšiluk i svi, vjeruju praznovjernost i zamjerili su mi. A svima ću govoriti ovo. Blažević, došla sam iz Usore, bila sam na trodnevnicu ovoj večera, sve tri dana sam osjećala da me Sveti Isus pohodio, da sam ozdravila i dušom i tijelom. Isuse, hvala ti! Isuse, hvala ti što si nam dao Ukrajinu preko kojeg činiš velika djela! Pani Isuse Marija, ja dolazim iz Ivanovaca kod Valpova i Slavonije, i mogu posvjedočiti, moj muž je bio strašni psovač, nije išao u crkvu, nije se ispovijedio 26 godina i bio je teški alkoholičar. On je sinoć ispovijedio se posle toliko vremena, obratio se, ne psuje više, dolazi na susrete i ja sam sretna, hvala Isusu. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Verica, dolazim iz Osijeka. Imam problema sa desnim laktom. Imala sam ga iščašenog i Bog mi je ozdravio sad potpuno. Evo. Hvala Isusu. Hvala. Hvala Isus i Marija, ja sam došla iz Osijeka, Bučić Janja. Godinama patim na kičmu, na ruke. Jučer sam osjećala dodir Isusov, ja sam tako sretna. Javio mi se da je tu kraj mene. A danas osjetim za ruku da mogu potići, nisam je mogla ni malo podići. Hvala puno. Ja sam Ivka Popić, dolazim iz Slavonskog Broda. Evo, doživjela sam nešto prekrasno večeras i evo, Gospodin me kroz sve ove susrete ozdravlja. A večeras sam tako divno s Isusom plesala i smijala se. Nešto predivno, Isus je predivan. Hvala mu i slava mu.
obećala. Plakala sam i u kamenju sam slučajno vidjela Isusa koji me samo gledao. Jako sam sretna zbog toga. Ja sam Bilobrak, dolazim iz Požege. Ostavila sam svoju mamu u bolnici, jako bolesnu, od tumora. Plakala sam svaki dan, dolazila sam, nisam se znala kako da se spasim. Rekle su mi moje prijateljice da imam spas. Ovdje došla sam, sad sam osjetila radost. Nemam suza, osjećam da joj je tako lijepo. Tako je, želim da mi bude lijepa. Kak sam je imala, Bogu hvala, Isuse moj, volim te, ozdrav mi je. Hvala Isuse Marija, bolujem od šizofrenije. Tri dana sam došla u ovu prekrasnu tramošćicu i osjetila Duh Sveti koji mi je udjelio mir. Ja ozdravljam. Evo, loša mi je cirkulacija, loša cirkulacija u glavi, nešto, mir, mir, mir. Živila Hrvatska, živila Bosna! Bosna! Hvalim Isus i Marija, dragi moji prijatelji. Isusovi prijatelji. Ja sam sestra Augustina Barišić, dolazim iz Zagreba, inače sam kći Bosanske Posavine. Gospodin mi je kroz ova tri dana na jedan poseban način progovorio, a inače Isus Krist, živi Bog, Bog moga života, kojega volim, ljubim, navješćujem ga, a kroz ovo vrijeme, posebno večeras, progovorio je riječima. U ovom komadiću natopljene krvlju zemlje izmučene, ja sam vas pozvao na poziv moje majke. Moje majke koja je raširila svoj plašt nad ovim komadićem neba. Ona je na poseban način cjelivala rane, ljubila i nježno doticala svaku i svakog od vas. Ali još nešto, Gospodin je progovorio, ljubljena moja djeco, ja sam još uvijek progonjen, ja sam još uvijek razapet na križu, još uvijek patim, još uvijek padam, još uvijek umirem i zato, upravo zato do ovdje na ovo mjesto, jer iz vašeg naroda pozvao sam mog svećenika, po kome sam vam govorio, vi ste ga slušali, po kome sam vas tješio, vi ste bili izliječeni, po kome sam vas ljubio i vi ste osjetili tu ljubav. Ljubljena moja djeco, slušajte me u ovom svećeniku i u svećenicima. Odazovite se mom pozivu i mojoj riječi. Vjerujte mi, ja sam živi Bog. Ja sam Bog koji ljubi, koji voli, koji svoju krv daje i koji vas je otkupio snagom svoje krvi. I ta krv neka vas i dalje škropi, otkupljuje, snaži i jača. I neka vam ona bude svakodnevna transfuzija. Amen, aleluja. Dolje Tramošiće, pogoda, alkohol sam uvrijedio familiju, bližnjega susjeda.
oprostio sam, pomirio sam, sve riješio sam. Osjetio sam Božju moć. Hvala Isus i Marija, ja se zovem Katica Šparu, dolazim iz Belišća, dolazim već treći dan. Sinoć sam vidjela Isusa živoga, a danas je Isus živ se meni pokazao i stavio je ruku na moju glavu. Danas sam bila na ispovjedi, Isus mi je sve oprostio i ja sam oprostila onima kojima do sad nisam mogla oprostiti. Hvala Isusu, radosna sam do neba, Isus je živio. Poslušajte vi koji ste osjetili poboljšanje, nemojte prekidati lijekove, uzimati bez znanja liječnika, morate s njime konsultirati, dakle da vam on potvrdi da je sve u redu i da je nastupilo poboljšanje. Ja sam Miličević Mara, ovdje rodom iz ove Donje Tramošnice. Veliki sam stres doživjela i sam bila na svoju dječicu. Ostavila sam od 4 godine i od 2 godine i hvala sada dragom Isusu i tebi Praivo i moje cijeloj familiji što su mi pomogli da dođem da vidim svoje roditelje, svoga oca i svoje majke i svoje djede. A najviše se zahvaljujem dragome Bogu tebi, Praivo, i svome bratu koji me je tražio i koji me je pronašao. Hvala ti. Isus i Marija. Evo kad sam bila u tišini, tamo gdje se tamo su mi noge odvalile. A kad sam prvi puta bila u Talisi, onda sam bolovala na žur 20 godina i svi su mi se kamenci rastopili. Trebala sam, danas sam osjetila Terisa na isto promjenu. Hvala Isus, ja se zovem Snježana, dolazim iz Vukovara. Ovo mi je prvi puta ovdje danas, ali vam moram nešto reći. Pater Ivo, vi znate te Tamaricu Tenčić iz Pule. Ja sam prošle godine u 9. mjesecu pokušala sam ubijstvo, 3. put. I poslije toga mi je doktor propisao tablete. Nisu pomagale. I dalje je po noći dolazilo, Snježana, ubij se, ti ništa ne vrijediš. I onda u Vinkovcima prije 3 mjeseca ja sam bila na molitvi, pater Ivo, zna to Gospođu. 3 mjeseca ja ne pijem tablete. Slava Isusu. Slava. Danas, dok je pater Ivo molio prije mise, godinu dana ja kroz moj nos ne mogu disat, imam rane u nosu. Ja sam danas nakon godinu dana prvi put kihnula i to ne jednom nego 10 puta. Ja osjetim miris. Slava Isusu. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Jelica, dolazim iz Slavonskog Broda iz sela Malina. Ja bih htjela posvjedočiti, bila sam sve 3 dana ovdje i večera sam doživjela takvu milost da sam pjevala, radosna sam, rekla sam, Isuse, ja te volim, ja čujem, John men govori, ja te volim, ljubljena čeka. Isus je predivan. Ovako, kad sam bila u Velikoj Gorici, dobila sam svoja 2 anđela i sam izgubila 2 sina svoja. A kad sam bila u Hrvatskoj tišini, prvi moj susret je bio u Hrvatskoj tišini, to sam dobila, Bog me pozvao da dođem, jer sam zaželila da idem na takav jedan karizmanski susret. I odmah sam sutradan išla.
i doživila sam, dobila sam dar govora, sve sam povlačila za sobom, svi su išli za mnom, a peti dan kad sam išla, onda sam dobila Isusovo srce i počivala sam u duhu i držala sam duha na svojoj ruci. Hvala Isusu Hristu i hvala svima! Dođi posvjedoči za Isusa. Svakako i radosno. Iako sam grlo izgubila, ali želim Isusa slaviti i hvaliti, jer toliko je puno za mene učinio da od radosti, mislim da će jednog dana puknuti. Ali slava mu i hvala mu. Otkad sam se susrela sa Isusom, kada je fra Ivo Pavić dolazio u Njemačku, od tada je se moj život promijenio i želim zahvaliti kratko i jasno. Moj tata i moja mačeha su tu, zahvaljujem Isusu i slava mu i hvala mu, jer ne mogu mu zahvaliti. Ja mislim da bi do zore mogla pričati, ali i njega slaviti. Tata moj će se obratiti, to je moja vjera. Moja mačeha je već na putu, bila već na par seminara. Evo, jučer je bilo da nema mjesta i ja sam rekla, Isuse, ti se pobrini, ja želim da oni budu tu. I hvala i slava Isusu, jučer i danas, aleluja, slava ti Isuse, hvala ti, kralju kraljeva, ti si pobjeda, aleluja! Večeras, dok je fra Ivo molija ispred Isusa, ja sam jednostavno vidjela glavu Isusovu u pokaznici. Počivala sam u Duhu Svetom, slavila sam ga, hvalila. Govorila sam mu, Isuse, Bože, spasitelju moj, ti si moj život, ti si moja ljubav, vodi me, evo me. A onda mi Isus govori, dijete moje ljubljeno, čeri moja ljubljena, ja te ljubim. I tako sam ga slavila u duhu i počivala. I ne mogu vam opisati moju radost i sreću. To je kao more. Slava Isusu! Nije do mene. Ti si Bog, u crkvi prebio i u crkvi prebio.
Isus i Marija, što da vam kažem, imam dosta svjedočanstava, evo večeras mi gospodin posebno dotakao, mislim da sam ozdravila od ciste. I ne znam kako da izrazim tu milost koju mi Bog daje po ovom svećeniku i po svojoj milosti. Mogu samo reći da bude hvaljen i slavljen Isus u svakom trenutku i svakoj situaciji. Evo još jedno svjedočanstvo, prije godinu dana dolazim iz Karizmatske zajednice iz Zagreba. Uzela sam knjigu Praive, žedan sam i poklonila se jednoj obitelji, jedno malo dijete nije hodalo, imala je jednu tešku bolest. I hvala dragom Isusu, sreo sam im pre 15 dana, dijete hoda. Slava ti Isuse, hvala ti gospodine, budi slavljen i hvaljen u sve vijeke vjekova, amen. Ima li još neko da nije kupio knjigu? Hvala Isuse Marija, ja sam iz Župe Tolise iz sela Donji Mahale. Otkako sam počela dolaz na Frajivne susete, kad god je Frajivo naređivo oslobađao duha prokletstva i uroka, ja sam svaki puta padala. A kad sam bila prošli put u Hrvatskoj tišini, oslobođena sam od toga i više ne padam nikad kad Frajivo toga oslobađa. I danas i jučer sam osjetila kad je Frajivo molio za ozdravljenje srca. Moje srce jučer kao da je neko igrom u bu. A danas sam, jučer i danas padala sam po 3-4 puta. A ljuljala sam se pa me ovi ne daju da padne. Pustite me, rekao da padne, da počiva u Duhu Svetu. Pustite. Hvala i slava Isusu. Na noge sad mislim da sam mogla i ozlijepa srca. Samo malo. Hvala mi Isus i Marija. Ja dolazim iz Belišća. Radojka Gvozdić. U ponedjeljak sam bila i na nozi sam imala kvrgu, ta kvrga mi je nestala. I ruka me je počela boliti, sad ruka me je dalje bolila, sad sam pala, sad vjerujem kad je Frajivo molio za srce da mi je srce izlječeno. Jer sam dobila lupanje srca ko kad dobijem napade. I trzala sam se skroz dok sam tamo ležala. I vjerujem da sam izlječena. Hvala Isusu, hvala Frajivo, što sam došla. Hvaljen Isus, ja sam iz Bosanskog Broda, a živim u Slavonskom Brodu. Večera sam dva put padala, osjetila sam Isusovu ruku na mojoj lijevoj ruci. Slaba mi je cirkulacija, pecala sam krvne žile u Zagrebu. Drugi put kad sam pala pritisak, Isus mi je pružio ruku i stavio mi na prsa. Hvala ti Isuse, to ne može. Hvala ti Isuse, Frajivi! Hvala mi Isus i Marija, zovem se Ika, dolazim iz Župe Tolisa. Kada je Frajivo molio zbog odbačenosti osoba od obitelji, ja sam pala dole, toliko sam plakala. Moj brat nije mi 15 godina dolazio, moja mama plače zbog njega, hoće se obratit, hvala Isusu. Večeras me Isus oslobodio od duha odbačenosti. Stavio me u kaleš svoje presvete krvi, bila sam mala beba. I toliko me je kupao, tako mi je bilo lijepo. Više nema tuge, nema žalosti. Ja sam danas radosna. Ja bi se mogla veseliti, Isuse, ja te volim. Prvi put sam na susretu iskreno od srca pljeskala mu, podizala ruke, pjevala mu, plesala mu, Isuse, ja živim za tebe. I Isus mi je također stavio u jednom trenutku kaleš i svetu hostiju. Ja sam hram Boži. Hvala ti Isuse što si me pozvao. Hvala ti Isuse, hvala ti Isuse. Aleluja Isuse. Okay.
Ja sam Ana i dolazim iz Sredanca. Ja sam ovdje sva tri dana. Danas sam osjetila kad se molila molitva oslobađanja od duha odbačenosti, od duha smrti, od tjeskobe i straha. Ja sam tad pala i onda sam kad se molila molitva ozdravljenja nad glavom, onda sam pala isto. Osjetila sam da me Isus ozdravlja od bolesti glave. Hvala Isusu. Ja sam Olgica Križević iz Pramošnice, ovdje blizu crkve. Ozdravila sam, osjetila sam ozdravljenje jetre i štitnjači. Bolesna sam, moram ići i na liječenje jetri, a od neke injekcije da primam. I hvala Bogu, ozdravila sam, osjetila sam ozdravljenje i spasenje. I pozdravljam svoje cijele Tramošnjane da se mole Bogu i da uživaju u milosti Božjoj. Hvala ti Isuse. Vi koji se vraćate autobusima, svojim kućama, svakako na početku izmolite molitvu u ime Isusovom, zaštitnu molitvu. Sutra je Sveta misa ovdje u 11 sati. Jedan drugi svećenik ima. Svi možete doći bez obzira, dakle, velika je svetkovna proštanište. Nakon Svete mise sada neće biti pojedinačnog blagoslova i molitava, zato vas molim da ne tražite mene, jer ima vas jako puno. Po vjeri u Isusa Krista vi ste primili jako puno ovdje tijekom današnjeg dana. Zato nosite i povjerujte ono što vam je Gospodin udijelio u njegovu snagu. I mi ćemo još se malo zadržati nakon sada blagoslova. Slavit ćemo, pa svi koji žele malo ostati u slavljenju Gospodina, također mogu. Bog vas blagoslovio, hvaljen Isus i Marija. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i zaštitio svemogući i dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u miru i u radosti. Aleluja, slava Isusu i Mariju. Naš Bog, on je sila, Bog i kraj, na nebo mi
vidio, vidio, Shanta drama idio, idio drama idio, Shanta rashma drama idio, idio drama idio, idio, Shanta drama idio, idio drama idio. Yeah.